dolaskom jeseni i nove školske godine u fokus dolazi pitanje uređenja soba ili prostora u kojem će vaš učenik boraviti većinu vremena iduće školske godine. Budući da je to prostor u kojemu mora obavljati aktivnost koja mu nije najdraža, cilj je učiniti prostor za učenje njemu što ugodnijim, ali i funkcionalnim. Dobro organiziran radni stol ili kutak za učenje i pisanje domaćih zadaća mnogo će olakšati izvršavanje školskih obaveza svakom učeniku, no prilikom izbora sobe za učenike mora se voditi računa o još nekoliko vrlo važnih faktora. Kako imamo u svemu, tako i u opremanju soba za našu djecu, za naše učenike, imamo više nivoa. Znači, to je financijski, zatim materijalni i namjenski. Neka djeca žele da imaju veći krevet, neka djeca žele da imaju krevetna karta, neka da imaju, recimo, modularni gdje imaju ladicu, pa da ima koje neko društvo se poveća za vrijeme druženja, igranja itd., da imaju dovoljno mjesta. Što se tiče financija, također ih možemo podijeliti u više skupine. Imamo sobe koje su povoljnije, koje su recimo niže cjenovne klase, zatim imamo srednje i nešto više. Po mom osobnom iskustvu, ljudi uglavnom idu u srednju klasu opremanja, tako da paze. Eventualno nakon godinu, dvije, oni promijene vrstu ležaja i dodaju još nekakav detalj. Zatim tu su i neutralni materijali i neutralne boje. Prema riječima arhitekata, dječja soba više nije samo mjesto za igru i treba imati i dozu ozbiljnosti, tako da se u njoj nalazi kutak za učenje i rad, ali i ostaje prostor za igru s društvom. Također, prilikom izbora namještaja nije nužno voditi pretjeranu brigu oko toga je li on pogodan za djevojčice ili pak dječake. Ja se recimo nalazim u dijelovima namještaja za jednu tineđersku sobu koje su jako neutralnih boja. Ovdje se recimo nalazi jedna tirkizno zelena boja koja može biti i za dječake i za djevojčice. Šta to znači? To znači da roditelji mogu kupiti obojma istu sobu, ali sa detaljima, znači ako je to djevojčica ćemo dodati recimo ako jedne šarene tabure, roza, tepih, jednu šarenu cvjetnu posteljinu i dekoracije. Ako je u pitanju dječak, onda mi to možemo recimo smanjiti sa plavom posteljinom, sa eventualno plavim tepihom i sa detaljima za dječaka. Znači, to je jedan namještaj koji možemo primijeniti u oba spola. Kako biste maksimalno iskoristili svaki centimetar sobe namijenjene djeci, najisplativije je nabaviti lako pokretni ili modularni namještaj po sistemu Lego kockica, koji se može dodatno nadograđivati i premještati, ali ujedno i prilagoditi različitom uzrastu djeteta. Najvažnije stavke u uređenju sobe jesu funkcionalnost, bezbjednost i osvjetljenost, no ljudi često prilikom uređenja znaju raditi i neke greške. Najčešće greške prilikom opremanja interijera našeg djeteta su da prenatrpamo interijer. Znači, savjet je sljedeći, ne stavljati previše, staviti umjereno i staviti čak radije nedovoljno, da se naše dijete tijekom godina ili godine može dodavati situacije koje si ono želi. Druga stavka je rasvjeta. Prvo i osnovno trebalo bi svaka soba imati centralno svjetlo, eventualno indirektno svjetlo i jednu kvalitetnu radnu rasvjetu, znači stolnu lampu sa dovoljno luksa da dijete vidi dobro i kvalitetno čitati. Zatim, treća stavka u dječjoj sobi bi bila radni stolac koji treba biti ergonomski, udoban i namijenjen za dob djeteta. Znači, nije isto da li je dijete malo, da li je dijete tinejdžer ili da li je to odrasla osoba. Znači, svaka od tih situacija ima svoj stolac. Radni kutak s pisaćim stolom treba biti veselih boja, a poželjno je da stol bude blizu prozora kako bi dijete imalo dovoljno prirodnog svjetla kod učenja. Također, prilikom uređenja sobe, uključite svog mališana u sve aktivnosti biranja i odlučivanja, te mu dajte mogućnost da prostor učini svojim, bilo odabirom boja, biranjem dekoracija ili tema koje su njemu najinteresantnije. Naša djeca mogu biti i naši mali ljudi koji također žele da im soba ne izgleda kao soba za dijete, nego jedan mali dnevni boravak. Iza mene se nalazi primjer takve jedne sobe. Znači, dijete si možda želi nekakav evo tepih, nekakvu sjedalicu, jedan mali stolić, da si ono može recimo glumiti nekakav novi budući život kao što moji roditelji imaju u dnevnom boravku. Psiholozi preporučuju da dječja soba bude što veselija i šarenija, jer će tako dijete u njoj biti raspoloženije za učenje te kreativnije u igri. Izborom kvalitetne sobe za učenike stvorit ćete interijer koji će djetetu biti ugodan za igru i sve ostale školske aktivnosti i obaveze.